mi se nalazimo sad u nastavku izložbe Blago Kvarnera pod površinom Kvarnera, znači o periskama i drugim mekušcima u Jadranu. Evo, gospođa će više reći o izložbi. Da, tako, nalazimo se u podrumskom prostoru Muzeja Graja Trikanjice gdje nas čeka jedna izložba potpuno druge tematike, znači bavi se prirodoslovljem. Inače, ovo je gostujuća izložba Prirodoslovnog muzeja Rijeka, koja donosi njihovu malakološku zbirku, no u isto vrijeme pokušava dignuti svijest o potrebi očuvanja bioraznolikosti mora i kvarnerskog područja. Autorica izložba je kolegica Milvana Arko-Pjevac, a izložba počinje jednom umjetničkom instalacijom koju potpisuje kiparica iz Zadra Zvonimira Karavida. Kao što možete vidjeti, prikazane su krhke, nježne, staklene periske. Autorica je upravo radom u staklu željela upozoriti na ugroženost ovog velikog, zapravo najvećeg sredozemnog školjkaša koji je zadnjih godina jako ugrožen i čak zapravo proživljava masovno izumiranje. Instalacija ima i zvučnu kulisu i stvara jedan ambijent koji nas treba podsjetiti zapravo kolika je krhkost svih živih bića na ovom planetu, pa tako i periske. Možemo ići dalje. Evo, ispred nas se nalazi jedna jako atraktivna i zanimljiva vitrina u kojoj možemo vidjeti izbor mekušaca koje žive u kvarnerskom podmorju. Naime, mekušci su jedna beskralježnjaci ko unutar tog koljena zapravo beskralježnjaka nalazi se veliki broj podskupina. Tu su svakako puževi, znači u ovom slučaju morski puževi, glavonošci te školjkaši, znači čine tu skupinu mekušaca. U vitrini, ako se bolje približite, u svakoj od ovih staklenih kapsula možete vidjeti jednu školjku koja je opisana svojim latinskim nazivom, ali u isto vrijeme obilježena je i lokacija njezinog pronalaska i kakva je vrsta dna na kojem je nađena i na kojoj dubini. Znači, to su nekakvi važni podaci koje muzealci, prirodoslovci, u ovom slučaju kolege iz Prirodoslovnog muzeja u Rijeci, prikupljaju i na koji način zapravo evidentiraju svoju zbirku. U donjem dijelu vitrine, kao izdvojene, nalaze se ugrožene vrste. Tu možemo vidjeti dvije vrste periski. Naprimjer, tu su prstaci koji su također jako ugroženi i strogo zaštićena životinja loviti, izlovljavati. Naime, važenje prstaca uništava se također i obala, kamena obala. Tako da, tu je dat jedan presjek malakološke zbirke Prirodoslovnog muzeja u Rijeci kao jedan uvod u upoznavanje sa nekakvim najzastupljenijim vrstama školjkaša i puževa kakve nalazimo u Kvarnerskom zaljevu. Možemo ići dalje. Znači, u ovoj vitrini se nalaze pripravci glavonošaca koji također spadaju u mekušce. Najprepoznatljiviji su nam svakako sipa, hobotnica, liganj. To su glavonošci koje koristimo uglavnom u prehrani. Zanimljivo je kad se postavljala ova izložba da mi je kolegica Melvana istaknula kako su ovi pripravci u formalinu zapravo vrlo stari. Oni čak potječu iz razdoblja između dva svjetska rata, te su u muzeju pohranjeni davnih dana. Dakle, oni su vrlo lijepi, evo kad ovako se zagledate možete vidjeti krak i sve zapravo anatomske dijelove tih fascinantnih životinja koje krije Kvarnerski zaljev. Možeš malo zoomirati vitrinu? Da, to je ovako da se sad ja ne kuram u vitrinu. I lijep je ovako kontrast što se ovako vidi kroz ovo. A to je, možemo dalje. Ne poznajemo većeg školjkaša u Sredozemlju, niti ga možemo pronaći nigdje drugdje izuzev ovog predivnog zatvorenog mora. Kada pričamo o veličini,
Rijetki školjkaši mogu se mjeriti sa plemenitom periskom koja ponekad premašuje metar duljine tijela. Takva jedinka može težiti preko 3 kg, a živjeti do 50 godina u idealnim uvjetima. Možete da ja nešto rečem o plemenitu perisku? Tijelo velikog živećeg organizma ukrašeno je i zaštićeno ruštorama trokutastog oblika i prepoznatljivog izgleda. Ispana, isprasta i bapnenosti, velike izbrazdane ljuštove koje kraste i čuvaju život plemenite periske,
od onih su bile predmet divljenja svima, a pogotovo kraljevskim obiteljima. No, ono što se kod Beljske od uvijek najviše cijenilo su visusne niti koje ovu preko metra veliku životinju drže čvrsto pritisano za morsko dno. Takozvana morska svila nastala bi svoje bogno odabranih visusnih niti, limunovog soka i dodataka kako bi se postigla zlačana boja, a svila pridobila istinu divnu teksturu. Tako dobivena svila zahtijevala je visoku cijenu, a njenu vrijednost pokazuje činjenica da je Egipćanima služila za očuvanje tijela preminulih faraona. Otuda plemenitoj Beljski njeno ime. No, je li to i danas tako? Klimatske promjene, prekomjerni izlov, uništavanje prirode staništa, onečišćenje te naseljavanje stranih vrsta, to nedavno su bile glavne prijetnje ovim ljušturastim divovima. Naglo zagrijavanje mora i zagađenje negativno je utjecalo na razmnožavanje, naseljavanje podmorja, preživljavanje mladih jedinki te stvaranje zdravih spolnih stanica. Uništavanje njihova staništa povlačenjem sidra, jedna od izravnih posljedica intenzivnog turizma i pomorskog prometa, umanjala je brojnost plemenitih Beljski na mnogim dijelovima Sredozemlja. Intenzivan ljudski pritisak na preživljavanje plemenite Beljske natjerao je znanstvenu zajednicu i zakonodavce na razmišljanje o zaštiti ovih predivnih izuzetno značajnih životinja. Uslijed kompleksnog životnog ciklusa i ograničenog geografskog područja, taj dugoživući endemski školjkaš kategoriziran je kao ugrožena vrsta koja je u svim državama Sredozemlja zaštićena na nacionalnoj razini, a u Hrvatskoj još od 1992. godine. Danas je njena zaštita neizmješan dio mnogih drugih direktiva i konvencija poput protokola Barcelonske konvencije te Europske direktive o staništima. Na osnovi ovih legislativa nacionalna zakonodavstva zaštitila su plemenitu Beljsku od svih oblika uništavanja i ometanja, uključujući sakupljanje, usmrćivanje, posjedovanje, trgovanje ili prijevoz i izlaganje ovih školjkaša u komercijalne svrhe. Nažalost, ni ovi zakoni nisu spriječili mnoge u daljem ugrožavanju njihova posla. Prema istaknim veterinarskim analizama, kako sporidium vine
je mišiće i proba u žlijezdu plemenite periske tijekom svih svojih životnih stadija, uzrokujući začepljenje i raspad probavnih kanala. Periska više nije u mogućnosti filtrirati morsku vodu i preuzimati hranjive tvari, što rezultira njenim izgladnjavanjem i postepenim uginućem. Ova vrsta parazita specijalizirana isključivo na život unutar plemenite periske, kroz godine napravila je neviđenu štetu desetkovanja populacija koju je bilo teško i zamisliti. Vra životinja pod nazivom Haplosporida uključuje preko 50 vrsta klasificiranih unutar četiri roda, među kojima je i Haplosporido. Vrste ovoga roda parazitiraju vodene beskralješnjake, a često su i iznimno smrtonosne. Pojedini beskralješnjaci, poput kamenice i pacifičke bijele kozice, prethodno su bile žrtve ove skupine praživotinja i pretrpjele velike gubitke tijekom njihovog širenja. Obzirom da pojava ovog parazita u periski nikada ranije nije zabilježena, područje njegove prirodne rasprostranjenosti apsolutno je nepoznato, a samim time je i procjena biogeografskog statusa nemoguća. Iz tog razloga ovaj parazit klasificiran kao kriptogen, skriven i svima porijeklom nepoznat organizam. Razvrtno širenje parazita Haplosporidium pine započelo je na obalama Španjolske na samom zapadu Sredozemlja, gdje je ova nemilosrdna praživotinja usmrtila gotovo sve plemenite periske. Na nekim od tih područja ovaj školjkaš nekoć bio brojan i široko rasprostranjen. Parazit je svoj pohod naredne godine nastavio na obalama te otocima Francuske, Italije i Tunisa, gdje je desetkovao većinu populacije ovih divovskih školjkaša. 2018. godine stigao je do Libije, Egipta, Izraela, Cipra, Turske, Grčke, gdje se uz manja podataka uglubo može zaključiti da je na većini područja uginulo 20-100% jedinki populacija plemenitih periski. Ovaj je događaj označio njegov dolazak na sam istok Sredozemlja, no parazit ovdje nije stao, već sljedeće godine nastavio je svoj put prema sjeveru, uništavajući populacije nastanjene u Albaniji, Crnoj Gori i za kraj u Hrvatskoj, gdje je do kraja sezone 2019. godine zarazio gotovo sva staništa do sjevernog Jadrana, odnosno do samog juga Istre. Ovakav nesretan i nezaustavni proces nazivamo događaj masovnog pokora. Procijenjeno je da je parazit aktivan pri temperaturi mora iznad 13,5 Celzijevih stupnjeva, te salinitetu između 36,5 i 39,7 promila. Pri navedenim uvjetima parazit se širi morskim strujama i planktonom do čak 300 km udaljenosti svake sezone. Klimatske promjene su zasigurno bitan čimbenik u produljenju razdoblja djelovanja ove nemilosrdne praživotinje. Osim samog parazita, još je jedan patogen napao periske u Sredozemlju, te prema analizama veterinarskih stručnjaka izazvao pokor ovih predivnih školjkaša. Radi se o bakteriji Mikrobacterium tespe, za koju još uvijek je sa sigurnošću utvrđeno napadali ove organizme u zajedništvu s parazitom ili sam predstavlja dodatnu opasnost. Pretpostavka stručnjaka najvjerojatnije ukazuje na zajednički utjecaj ova dva patogena. Danas Sredozemlje bilježi tek nekolicinu preostalih staništa gdje se nalaze još uvijek netaknute populacije plemenitih periski.
očuvanja od izumiranja i osiguravanja genetske raznolikosti za daljnje naseljavanje vrste u divlju. Analiziraju kako bi se utvrdila prisutnost parazita Haploporidium.
školjkaša koje će nastaniti naša mora, jednom kada sve opasnosti prođu, da ponovno postane vitalan dio morskih ekosustava koje svi znamo, a ne samo poglavlje u knjizi ribarskih priča koje s vremenom polako blijedi i iza sebe ostavlja pustoš na dnu Sredozemlja. Nepotpuno prethodno znanje o životu plemenite peske u prirodnim uvjetima u nekim je fazama otežalo realizaciju samoga utočišta, no uz eksperimente, probe i učestale pokušaje postignut je veliki uspjeh za mogući opstanak vrste. Djelatnici akvarijuma Pula trenutno ulažu sve napore kako bi doveli bitku protiv patogena te potaknuli razmnožavanje tih krhkih divova i spasili ove endemske školjkaše od nestanka s planeta Zemlje. No, taj se dio još treba ostvariti i postati priča sa sretnim završetkom. Zoran Mičić. Da, da. Znači, to možete na YouTube skinuti, možete trenutno kadrove i uči s toga. A inače, ovdje iz ekrana su vidljive ljušture uginulih periski, plemenitih periski, koje, evo ova najveća, je živjela 50 godina. Tako da, radi se doista o velikim primjercima, koji su svi stradali uslijed ovog parazita i kombinacije sa bakterijom koja napada i zapravo izaziva pomor tih plemenitih periski u Sredozemlju. Ina nobilis, plemenita periska, endemska vrsta bogate povijesti i nevjerojatnog značaja za morski ekosustav. Ne poznajemo većeg školjkaša u Sredozemlju, niti to možemo proći, niti drugi izuzetno mogu prijeti. Tako, možemo ići u sljedeću. Možemo ići. Možete snimiti ove kadre, ovo su dosta atraktivni, ovi kubusi, pa onako, bez riječi samo. Evo, u ovoj vitrini možemo vidjeti brojne predmete, uglavnom školjkaše, gdje se vidi zapravo izbor nekakve primjene zapravo školjka, sedefa, bisera, ljuštura školjki u, znači, umjetnosti, nakitu, kod ukrašavanja uporabnih predmeta, bisera kao dijelova, ne znam, nakita, prstenja. Možda najzanimljiviji je dio ovaj najneugledniji, bih rekla. To su predmeti koji su pronađeni na arheološkom lokalitetu Pupićina peć u Istri i pripadaju razdoblju oko 10.000 godina prije Krista. Znači, mezolitik, a kasnije i neolitik pokrivaju. Radi se zapravo o nakitnim predmetima koji su zapravo školjke probušene za nošenje kao ogrlice, odnosno narukvice. Tako da, to su doista lijepi primjeri kako su se školjkaši upotrebljavali još od daleke prošlosti, ne samo u prehrani čovjeka, već i kao nakitni predmeti i u ukrašavanju. Ovdje imamo nekoliko novih primjera, znači nekakve ogrlice od plavljenih kućica raznih vrsta puževa. Zapravo i školjke dan danas pružuju veliku inspiraciju umjetnicima, ljudima koji kreiraju nakit. A ovdje vidimo jedan molitvenik
Koji je ukrašen školjkama. Tako je, čije korice su ukrašene, znači, sedefom. Dugmat, znači puci bismo rekli da po domaći, koji su se nekad davno radili od sedefa. Tu su kazališni karančari, dalekozori, okviri, različiti predmeti, znači posebno biseri. Od školjka bisernica su se izraživali i dan danas prsteni. Rade prstenje, znači različiti nakitni predmeti. Broševi. Zapravo primjena velika, to se vidi na, u ovoj vitrini, ali i u ovim tekstovima koji slijede ovu prostoriju, primjena mekušaca ne samo u prehrani, već i kao platežno sredstvo u nekim dijelovima svijeta. Mekušci su zapravo inspiracija i arhitektima, umjetnicima koji koriste te motive u, u dekoraciji arhitekture. Školjkaši su se koristili znači i u medicini, to je posebno važno istaknuti, za liječenje različitih bolesti. Oni su bili isto dokaz nekakvog luksuza, na primjer u antičko vrijeme grimiz ili purpur je bio boja koja je bila, koja su korištile samo osobe najviše društvene hijerarhije, odnosno carevi, carske familije. Tu su već spomenuti biseri, sedef, a naravno tu je i prehrana koja je možda najzastupljenija, znači svi smo barem nekad probali nekakve školjke, dagnje, jeli. Zanimljiva je isto primjena mekušaca, odnosno glavonošaca, ispričavam se, znači skupine glavonošaca. Na Rabu postoji tradicija sušenja hobotnica, čak i u srednjem vijeku i na ovim, u ovim krajevima su bile poznate sušene hobotnice koje su se tako sušene otpremale u kontinentalnu Hrvatsku, a to su se naravno mogli priuštiti samo najbogatiji građani, pa mislim stanovnici ovog kraja, u ovom slučaju članovi obitelji, premenite obitelji Frankopani. Dakle, tu malo nešto vidimo isto priču o glavonošcima. Posebno lijepo atraktivne fotografije prate ovu izložbu, tako da možemo vidjeti sipu u svom prirodnom ambijentu. Nakon toga različite vrste koponošaca, znači to su isto pokraškoj kaša, puževa i glavonošaca. Postoji još nekoliko skupina koje čine isto to veliko koljeno mekušaca. Nešto sam spomenula? E sad? Se pokrajene vrlo, vrlo neobične haljine. To je jedna kreacija zapravo modne stilistice, odnosno kreatorice Tajče Čekada iz Rijeke, koja ovako uvijek ima kreacije. U ovom slučaju je to jedna serija inspirirana mrtvom prirodom. Tako da je napravila i ovu nosiju haljinu koja je po većini čine ljušture školjaka, ali ima tu i graha, odnosno fažola, pašte i svega pomalo. Tako da, evo, znači... Zanimljiva kreacija, da. Vidi se zapravo da su mekušci, odnosno u ovom slučaju i školjkaši, jedna velika inspiracija kroz sva razdoblja ljudske povijesti, pa tako evo i suvremenog modnog izričaja. Mogu vam reći da je čak lijepi izložbeni primjer. Da, evo, hvala. Evo, za ovu haljinu završavamo obilazak naše izložbe Blago pod površinom Kvarnera. Znači, izložbe za koju je najviše zaslužen Pomorski muzej u Rijeci, odnosno, ispričavam se, Prirodoslovni muzej u Rijeci i njihova djelatnica kustosica, odnosno viša savjetnica muzejska Milana Arkopjevac. Evo, hvala što ste nas posjetili i što ste zapravo razgledavali skupa s nama. Hvala vam što ste nam to omogućili. Želimo vam naš Da, želim vam puno uspjeha i dalje i ovak zanimljivih izložbi. I evo, nadamo se da ćemo opet kad dođemo imati nešto slično. Možda iduće godine. Yeah. Da, da, slobodno dođete druge godine, imat ćemo neke nove zanimljive izložbe, već imamo nešto u planu, tako da evo, radujemo se susretu ponovno. Evo, još jedan put se zahvaljujem ovim putem gospođi Teji. Prezime sam zaboravila. Rosić, nema veze. Rosić. I evo, to je to za naš video. Šerajte nas, lajkajte nas, dijelite nas svojim I prijateljima. Dođite u Tri kvijeta.